Ne postoji nitko od nas tko ne želi živjeti udobno u obilju, bez bolesti i šokova. Ali život se odvija po svome i vitla nama kako mu je volja. Pa nas se recimo počne uvjeravati da smo nesavršeni i da bismo se trebali mijenjati. Ali nama se uopće ne da mijenjati sebe. I to jest ono najbolje u svemu. Tko je uopće taj ko zna kakvi bismo trebali biti? I tu se pojavljuje neobična riječ. Transurfing. Transurfing je tehnika upravljanja stvarnošću koja predlaže drugačiji način razmišljanja i djelovanja od onih na koje smo navikli. Mnoga životna pitanja promatra iz potpuno neočekivanog gledišta. Ideja transurfinga zasniva se na pretpostavci da postoji prostor varijanti u kojem su zapisani scenariji za sve moguće događaje. No sve što je bilo, sve što jest i sve što će biti. Pod određenim uvjetima energija ljudskih misli sposobna je materializirati ovu ili onu varijantu. Transurfing nije metoda samo usavršavanja, već načelno drugačiji način mišljenja i djelovanja kako bismo postigli ono što mi želimo, a ne što žele klatna oko nas. Ali kakva sad pak klatna? Pa klatna zbog kojih smo opet ovdje, na rubu znanosti. Dobro večer. Petar Petrović Lisovski je, uz Vadima Zelanda, autora knjige o transurfingu i Alekseja Gurejeva, jedan od utemeljitelja škole transurfinga koja je osnovana 2004. godine u Petrogradu. Škola poručava kako ideje transurfinga primijeniti u praksi, a za sada ima 5 podružnica i 17 učitelja transurfinga. Dobro večer. Dobro večer. Što je to transurfing i zbog čega je tako nazvan? Nazvali bi oni ja transurfingom, to slovo prišlo... Ime transurfingu nisam dao ja, tog se naziva dosjetio autor. Transurfing je određena praksa življenja, praksa prihvaćanja, razmišljanja i djelovanja. Što je ono što je novo u transurfingu za razliku od različitih drugih metoda kako se nositi sa životom? Novo je u transurfingu samo to da se pažnja čovjeka raspoređuje na drugačiji način. Dio pažnje čovjek obraća na vanjske uvjete i vanjski svijet, a dio pažnje obraća na sebe i poklanja je sebi. To je praksa uravnoteženja pažnje, drugačijeg odnosa prema životu i drugačijeg načina djelovanja. Što je temeljna postavka transurfinga ako pričamo o svijetu oko nas? Tu se spominju čak i kvantno-fizički pojmovi, pa imamo recimo izraz koji zvuči znanstveno kao model varijanti. Što to jest? Po mojem mišljenju, to je određeni odnos prema životu i drugačiji način međusobnog djelovanja, iz kojega se vidi da svaki čovjek živi u nekom sloju svojeg svijeta. Svaki čovjek ima energiju i stvara određene vibracije, koje pak stvaraju sloj svijeta u kojem on svakodnevno živi. Praksa transurfinga sastoji se u tome da se spozna u kojem sloju svijeta čovjek živi, a u kojem stvarno želi živjeti, i da se krene iz svijeta u kakvom živi prema svijetu u kakvom želi živjeti. To je postupna praksa prelaska iz jednog stanja života u drugo. Što zapravo jest stvarnost? Naš svakodnevni život predstavlja puno običnih trenutaka. Svakog dana ujutro ustajemo, doručkujemo, odlazimo na posao, vozimo se, odgajamo djecu, radimo, brinemo se o bolesnim roditeljima i zabavljamo se. Sve to čini naš život. Obično veći dio pažnje obraćamo na vanjske stvari i više smo orijentirani prema van, na uspjeh, na ono što je u modi, na mišljenje drugih ljudi. I često nam ostaje vrlo malo pažnje. Zato što nam nedostaje pažnje za sebe same i za svoj unutarnji svijet, mi nemamo dovoljno energije. Tako trošimo puno energije. U knjizi Transurfing spominje se informacijska struktura u kojoj se čuvaju scenariji svih mogućih događaja. O čemu se tu stvari radi? To su klatna.
U skladu s transurfingom svaki čovjek ima nekakvo energetsko polje i izlučuje određenu frekvenciju vibracije ili energije. Kada se ljudi mijenjaju u skladu s nekim općim ciljevima, formira se određena energetska tvorevina, takozvano klatno. A grupa ljudi koja se mijenja u skladu s općim interesima faktički stvara svojevrsno energetsko polje, koje se naravno ne vidi, ali ono je formirano i već počinje upravljati ljudima i živjeti po svojim zakonima. To informacijsko energetsko polje, koje živi po svojim zakonima, a zove se klatno, ima svoje određene ciljeve i principe. Jedan od ciljeva takvog polja je opstati. Klatna se dakle brinu o tome da opstanu, a drugi im je cilj da što je moguće više ljudi uključe u svoje polje kako bi postala što je moguće veća. To je princip funkcioniranja klatna. Ona postaju sve veća i čine sve da ostanu životno sposobna. Kad se klatna tako ponašaju, ona čovjeku praktički oduzimaju pažnju i snagu. Ako čovjek ne razumije zbog čega je to tako, on postaje marioneta klatna i klatno njime upravlja. Možete li nam dati neki primjer klatna iz svakodnevnog života? Naravno, klatno su, na primjer, negativne emocije ili razdražljivost u odnosu na loše ponašanje drugih ljudi. Klatno je tvorevina kakva je, na primjer, i porodica. Ako se porodica bazira na dobrim principima, ona je osviještena. Njeni članovi razumiju zbog čega žive zajedno i zašto podržavaju svoju porodicu. A može se dogoditi i da se ne razumiju, da se svađaju, međusobno iritiraju, ometaju jedni druge. U takvom je slučaju porodica klatno. Klatno može biti biznis, bilo koja organizacija, na primjer društveno-formalna ili neformalna organizacija, ovisno o tome u kojoj su mjeri članovi takve organizacije ili udruge svjesni zbog čega su oni dio te organizacije i koji im je cilj. Koliko sam shvatio iz knjiga Vadima Zelanda, oko nas je sve puno klatna, praktički sve što nas okružuje jest neko klatno. Šef, televizija, promet i mi sami smo klatno. Na koji način da čovjek prođe neozlijeđen između tog, kroz to more klatna? Prvo što sam htio reći je da se ne treba negativno odnositi prema činjenici da je oko nas ocean klatana, jer klatno samo po sebi nije ni dobro ni loše. Tu se naprosto radi o zakonu postojanja energetskih sustava. Gledano s tog stanovišta, klatno je prilično neutralno. Ono postaje negativno kad postane prepreka našem cilju, ostvarenju našeg cilja. S tog stanovišta sve što postoji u svijetu apsolutno je normalno i za nas nema ničeg neprijateljskog ili opasnog u tome. Jedino čega moramo biti svjesni je koji su naši ciljevi, što želimo ili ne želimo postići u skladu sa svojom dušom, te pratiti u kojoj mjeri nam utjecaj klatna odmaže ili postizanju našeg cilja. Kaže se da se klatna hrane ljudskom energijom. Možete li nekim primjerom iz života potkrijepiti kako to zapravo izgleda? Kako hranimo klatnu energijom i kako bismo mogli učiniti da ga ne hranimo? Prvo, kao primjer, možemo navesti klatno koje predstavlja bilo kakav posao, biznis. Ako sam ja radnik koji bez svog cilja ulazi u taj posao zato što mi je potreban novac i osim novaca za sebe ne dobivam ništa drugo, vjerojatno je da ja hranim klatno, jer mi posao nije interesantan, ne sviđa mi se i ne volim ga. Ali ako imam određeni cilj, na primjer naučiti nešto, upoznati se s nekim stvarima i procesima, provjeriti sebe, onda se ja prema tom poslu odnosim sasvim drugačije. Čini se da je to s jedne strane klatno, ali s druge strane ja se prema tom poslu odnosim drugačije. To je kao da sebe iznajmljujem na vrijeme dok radim u kompaniji, ili se nalazim u tom biznisu ili nešto radim. U takvoj situaciji ja imam koristi za svoj unutarnji razvoj i za sebe i znam zbog čega sam tako. Klatana zapravo ima puno. To ovisi o tome u kakvom je čovjek odnosu prema klatnima. Zamislimo, na primjer, situaciju razgovora između dvoje ljudi, kad duša jednoga od njih nema nikakav cilj u svezi s tim razgovorom. Ako taj čovjek podrži taj beskorisni razgovor za njega, taj razgovor postaje klatno i on daje energiju tom beskorisnom klatnu. Moguće je da drugi čovjek u tom trenutku ima određeni cilj i da on zna što radi. U tom slučaju prvi čovjek hrani klatno drugog čovjeka. Vrlo je zanimljivo promatrati svijet, recimo,
šetati ulicom i razmišljati o ljudima i pojavama oko sebe kao o klatnima i razmišljati kakvim postupkom im zapravo dodajemo energiju ili kakvim mi možemo oduzeti. Da li recept koji je napisan u knjigama o transurfingu jest da je najbolje ignorirati klatna. To je jedini način da im se ne dodaje energiju. Možete nam to objasniti? To opet ovisi o cilju. Ako čovjek nema za cilj dobiti nešto iz odnosa s tim klatnom, onda mu naravno ne treba davati energiju. Postoji princip koji se zove propast klatna. To se događa kad čovjek uključi promatrača, jer u transurfingu postoji i važan element prakse kakav je promatrač. To je određeno stanje spoznaje o sebi u tom određenom trenutku. Uključi se promatrač i gleda se što klatno želi, u kojem pravcu radi, i onda ga se propusti. Ne daje se tom klatnu što ono želi, već se čovjek odmakne u stranu. Za usporedbu možemo predočiti situaciju kad se prema vama kreće automobil ili trči neki čovjek. Vi se malo odmaknete u stranu i auto prođe ili čovjek protrči mimo vas. Tako možemo zamisliti propuštanje klatna. Klatno vas nije zahvatilo i vi niste uključeni u njegov rad. Još jedan pojam koji se često spominje jest suvišni potencijal. Mnoge nevolje proizlaze iz zapravo istjecanja suvišnog potencijala. Što on jest? Naravno, jedan slikoviti primjer uvijek govori više od 1000 riječi. Treba reći da način života nasljeđujemo od roditelja. Stječemo ga od djetinjstva i puno stvari usvajamo nesvjesno. I prakticiranje suvišnih potencijala je nešto što je nasljeđena praksa. Suvišni je potencijal zapravo silna želja za nečim. Naprimjer, kad čovjek nešto jako, jako želi, on poremeti stanje energetskog polja. To jest, javlja se dodatni potencijal koji je suvišan. Svaki suvišni potencijal mora biti uravnotežen, jer postoji zakon ravnoteže, vaga. Ako negdje postoji velik pritisak, na tom će mjestu doći do podizanja. Ali zakon ravnoteže će opet sve dovesti u red. Naprimjer, ako čovjek nešto jako želi, onda to nikako neće dobiti. Ili obrnuto, ako nešto nikako ne želi, moglo bi se dogoditi da to dobije. Jer zakon ravnoteže počinje raditi i čovjek dobiva upravo ono što najmanje želi. Spominjete da je transurfing vrlo radikalna metoda. Po čemu je ona toliko radikalna? Transurfing nije radikalan. Radi se o izbalansiranoj metodi. To je metoda kod koje dio pažnje obraćamo na okolinu, a dio pažnje na sebe. Gledamo prema unutra, na svoju dušu, što ona želi. To se zove princip usuglašenosti duše i razuma. S jedne strane razumijemo svoje ciljeve, a s druge strane naša je duša suglasna s tim ciljevima i daje energiju. I na taj se način postiže harmonija duše i razuma, što stvara dobro stanje energije u nama i mi postižemo rezultate koje želimo. Kada čovjek čita knjige o školi transurfinga, često puće naići na razne poznate pojmove, možda one koje susreo u aikidu, ili u istraživanjima namjere, ili u starim parapsihološkim eksperimentima, ili u budizmu i slično. Što je to novo esencijalno u transurfingu što ga razlikuje od raznih drugih metoda samopomoći koje su danas dosta popularne kroz razne knjige? S jedne strane, nisu mi poznate sve metode, stoga mi je prilično teško govoriti o svim metodama. Što se tiče transurfinga, meni je najinteresantnije to što transurfing stremi tome da čovjek postigne rezultate u ovom životu, a ne da razmišlja o tome kad će postići rezultate. Tu se radi o praksi i postizanju vlastitih ciljeva sada. Razlika je u tome da se realizacija vlastitih ciljeva ne odgađa na neko daleko buduće vrijeme, već se čovjek trudi postići ih u ovom životu, što je moguće bliže samom sebi u sadašnjem trenutku. Što se tiče pažnje, u budizmu vjerojatno također postoji praksa uključivanja promatrača, samo se ona možda zove drugačije. U budizmu je praksa uglavnom usmjerena na to da čovjek mora živjeti duhovnim životom i odustati od svijeta.
Čime je onda transurfing različit? Transurfing je praksa življenja u svijetu. Ne treba ni od čega odustajati, treba živjeti ovaj život, obavljati ovozemaljske poslove, odgajati djecu, učiti i održavati prijateljstva, živjeti pravi život i prakticirati ga ovdje, ne odlazeći u samostan niti na kakvo drugo mjesto. Naprosto treba živjeti život. Spomenuli ste promatrača već par puta. Efekt promatrača poznat je izraz u kvantnoj fizici, pa je to možda i dobar mali povod da nam kažete tko je Vadim Zeland koji je napisao ove knjige. Vadim Zeland je čovjek, običan čovjek, koji je studirao fiziku na državnom sveučilištu u Kaliningradu. Završio studij i kao svi mladi ljudi po završetku studija krenuo u život. Tada se u povijesti Rusije pojavio period perestrojke, kad je bilo vrlo teško živjeti i ljudi od znanosti nisu mogli dobiti normalan posao niti osigurati sebe ni svoju porodicu. Našao se u situaciji velikog pritiska u društvenim okolnostima kojima se morao prilagoditi i naći svoj put i razvoj. Mislim da je Vadim običan čovjek kao i mi. Običan čovjek koji živi običan normalan život. Nema u njemu ničeg neobičnog. Nije on nikakav ekscentrik. Da ga vidite na ulici, ne bi se ničim izdvajao. Ime pritiska pod kojim je živio, Vadim se trudio naći način kako u tom nedefiniranom životu naučiti živjeti, osjećati se mirno, stabilno i razumjeti zbog čega živi, što radi, kako ići naprijed i kako postizati rezultate. I u jednom trenutku, kad je pritisak bio izuzetno velik, kad je teško podnosio promjene u društvu, kad nije imao novca niti ikakve perspektive, počeo je prakticirati osviještenost snova. I u jednom od takvih snova pojavio mu se promatrač. Netko koga ja zovem promatrač i koga i Vadim u knjizi tako zove. Promatrač je uključio tijek informacije koji je nakon toga počeo stizati i Danju i koji je kod Vadima izazvao tijek misli koje je on počeo zapisivati. Te su Vadimove zapisane misli postale knjige o transurfingu. Vadim je običan čovjek. Transurfing je začet 2004. godine, tek 2006. je malo nekako sazrio da ga se može predstavljati. Na koji način se zapravo čovjek uči transurfingu? Spomenuli ste da knjige često puta nisu dovoljne. Zašto nisu? Iskreno govoreći, ja bih svakom u početku predložio da to pokuša učiniti po knjizi. Zato što smatram da ako je čovjek dovoljno dosljedan, iako je dovoljno pažljiv i zainteresiran i trudi se biti točan, može sam uspjeti. Za to nije potrebno ići u školu. Ali postoji dio ljudi koji možda nešto ne razumiju, nemaju dovoljno vremena i energije i nedostaje im viđenje. Pa u takvom slučaju ima smisla ići u školu. Ali po mojem mišljenju, čovjek treba prvo pokušati sam, s naglaskom na vlastitu praksu na osnovi onog što je pročitao u knjizi. Jednostavno pročitaš knjigu i počneš prakticirati. Moj bi savjet bio postaviti si vrlo male ciljeve. Ciljeve za jedan sat, za jedan dan, jer kad si čovjek postavi male ciljeve i to se ostvari, pojavi se više entuzijazma, više nadahnuća i više snage da nastavi se započeti. U transurfingu se kaže da je s jedne strane materijalni svemir, a s druge strane nekakvo metafizičko prostranstvo varijanti, nekakva informacijska struktura gdje se čuvaju scenariji svih mogućih događaja, beskonačne tamo broj varijanti. Na koji način da čovjek izabere one varijante koje njemu odgovaraju, kako se treba postaviti prema svim tim scenarijima koji su pred njim? Da, točno. Postoji prostor varijanti. Možda smo od toga trebali početi razgovor, jer to je osnovna ideja na kojoj se gradi cijeli transurfing. Kakva je to ideja? To je ideja da je cijeli svijet koji postoji i cijeli svemir tako raznolik i velik po svojim dimenzijama i neobuhvatan, da je čovjek u stanju percipirati samo dio svemira. Čovjek ima organe vida i sluha i percepcije i tko je učio fiziku zna da se radi o frekvenciji vibracija. Ljudi čuju zvuk od jedne određene frekvencije do druge određene frekvencije. Ostale frekvencije ljudi ne čuju.
Ljudi mogu percipirati svjetlost u dijapozonu određene frekvencije. Iznad te frekvencije više ne mogu ništa percipirati. Na primjer, rengenske ili ultravioletne zrake koje ne možemo vidjeti. Stoga je jasno da je svijet u kojem čovjek postoji ograničen. Ako je ograničen, onda neke stvari ne percipiramo, ne vidimo. Prema transurfingu postoje dva svijeta. Materijalni koji vidimo i možemo dotaknuti i metafizički svijet. To je svijet koji se nalazi izvan dosega naših organa percepcije. On je također materijalan i postoji. I kvantna fizika u kojoj su se nedavno dogodila prilično velika otkrića i napredak, sad je priznala da postoji svijet kojeg čovjek ne percipira. Taj svijet na zadivljujući način postoji i utječe na naš svijet. Jedan od principa transurfinga je stvaranje namjere koja se nalazi na nivou nevidljivog i koja se postupno materializira i pretvara u vidljivo. A Vadim, na primjer, piše u knjizi o tome da je materijalno prostranstvo kondenzacija energije koja se kreće u prostranstvu varijanti. Prostranstvo varijanti je polje informacija, a materijalna je realizacija određena kondenzacija koja se kreće. Dio kondenzacije nestaje, a dio se pojavljuje, to jest materijalna se priroda okoline oko nas mijenja. Ako govorimo o praksi čovjeka, radi se o tome da čovjek formira namjere, to jest određeno stanje u kojem se duša i razum nalaze u harmoniji. To je namjera koja se šalje u prostor varijanti i praktički materializira očekivanje koje čovjek ima. Vadim nudi sliku dvostrukog ogledala. On kaže da zamislite da se nalazite, na primjer, daleko od ogledala. Naravno, ako se nalazite daleko od ogledala, vaš odraz u njemu je nejasan. Ogledalo je materijalna realnost, materializacija realnosti. Što se više približavate ogledalu, vaša slika postaje sve jasnija i jasnija. I vi se na kraju vidite. Tako funkcionira i realnost. Vidim realnost oko sebe. Ona je realizirana i vrlo je jasna. Materializacija realnosti u zrcalo. I vi postepeno po mjeri toga kako podhodite k zrcalu, конечно же, ваше изображение. Ja se pokušavam boriti s ogledalom jer upravo sada želim izmijeniti realnost. Međutim, postoji period zadrške. Što to znači? Svi događaji za koje želim da se dogode, ne mogu se dogoditi odmah. Isto kao što ne mogu odmah prići ogledalu, već mi je zato potrebno neko vrijeme. Što to znači? To znači što sve события koje ja hoću, чтобы они произошли. U transurfingu se vremenom zadrške naziva vrijeme između namjere koja je odaslana i materijalne realizacije koja se dogodila. Zadrške između tim namjerenjem koje ja poslao i materijalne realizacije koja je произошла. U nekim knjigama o samopomoći koje su danas jako popularne, naglašava se vrijednost vizualizacije, savjetuje se da ljudi zamišljaju nekakve slike, da stalno zamišljaju na stropu ili u prostoru oko sebe nešto što žele. Međutim, u transurfingu jasno piše da zapravo same misli nisu dovoljne, namjera mora dolaziti iz duše, kako je rečeno, a ne iz uma. Možete li nam objasniti tu razliku? No, prvo, prvo hoću što сказати о других системах. Prvo želim reći nešto u svezi s drugim sustavima i transurfingom. Meni se sviđa pozicija autora, jer on pošteno kaže da je transurfing jedna nova koncepcija, naprosto jedna od teorija koje postoje u znanosti. U znanosti se pojavljuje puno teorija. One žive, razvijaju se, umiru. Transurfing nije ni religija niti dogma. To je određeni pogled na stvari. Naravno da taj pogled ne predstavlja ništa novo. Na svijetu je već odavno sve otkriveno. To je opća ili nova koncepcija koja objedinjuje mnogo stvari. Što se tiče sjedinjenja razuma i duše, ili takozvane prakse namjere, transurfing nudi dva instrumenta. Namjera je ono što želimo i ono što ujedno radimo, nešto kao ujedinjenje želje i akcije. Za primjer, transurfing nudi nešto jednostavno, o čemu ste vjerojatno svi čitali i poznato vam je. Da bismo podigli ruku, nije dovoljna samo želja, potrebno je nešto što podiže ruku. To nešto što podiže ruku je namjera koja se dijeli na dva dijela. Prvi dio namjere je unutarnja namjera kad se čovjek trudi postići neki rezultat na račun unutarnje snage. To je kao konkurencija, to jest borimo se s drugim ljudima za svoje mjesto pod suncem jer nam se čini da će ono biti zauzeto.
Transurfing tvrdi da svaki čovjek ima svoje jedinstveno mjesto u životu koje fizički nitko ne može zauzeti, jer je svaki čovjek jedini koji ima ključ za svoju bravu. Upravo smo zato međusobno toliko različiti. Ali problem je u nečem drugom. Moda ili neki društveni utjecaj, stvoreni pod utjecajem klatna, formiraju kod ljudi neke pretpostavke i mi se svi krećemo u istom pravcu. U stvari, svatko od nas ima vlastita vrata i vlastiti ključ. Transurfing govori o tome da čovjek počne slušati svoju dušu, jer je osnovna zadaća razuma saznati što želi duša, a osnovna je zadaća duše pratiti što govori razum. Proizlazi da se radi o neprestanom sjedinjenju emocija, odnosno duše, i mišljenja ili razuma. Vrlo je interesantna stvar da u našem razumu naravno postoje stvari koje smo naslijedili, nešto što je tuđe, što nije naše. U našem razumu naravno postoje i stvari koje su ispravne, koje proizlaze iz naše duše i od kojih se osjećamo dobro. Naša je zadaća odvojiti lažno od realnog i držati se onog realnog koje odgovara našem duševnom traženju i željama naše duše. Objasnite nam tvrdnju da živimo u jednoj iluziji. A ta iluzija jest da se naše motivacije i naši postupci nalaze pod kontrolom naše svijesti. Pod kontrolom našeg intelekta? Intelekta. Mislite pod kontrolom našeg intelekta? To je višeslojno pitanje. S jedne strane, naše je ponašanje naravno pod kontrolom našeg intelekta ili razmišljanja. S druge strane, naše razmišljanje je prilično sporo. Normalni ritam ili brzina razmišljanja čovjeka, brzina je kojom ja sad govorim. Naravno, u stvarnosti postoji puno događaja. Stvarnost je vrlo razgranata i može biti vrlo brza. Ona se odvija znatno većom brzinom od one kojom ja sada govorim. I zbog toga postoji dio događaja koji se nalazi pod kontrolom razmišljanja. Ali postoji i dio koji mi ne kontroliramo, jer oni proizlaze iz naše emocionalne prirode. Mi na mnoge stvari reagiramo emocionalno. Transurfing govori o tome da upravo taj nevidljivi dio koji je povezan s dušom nije pod našom kontrolom. Naprimjer, Vadim piše o tome da se naša negativna očekivanja najčešće ostvaruju, dok se pozitivno ne ostvaruju. To je vrlo interesantno. Zbog čega se to tako događa? Zbog toga što je naša duša vrlo brza i najčešće se pridružuje negativnim mislima. Upravo je zato važno da u praksi postoji pozitivno mišljenje, jer praksa je vrlo precizna u odnosu na naše vlastite misli, kao i na to kako reagiramo prema van u odnosu na druge ljude. Prvo što možemo naučiti je truditi se prebaciti našu pažnju u bržu fazu, to jest da naš razum počne vidjeti osjećaje duše. Mi ne samo da moramo misliti, mi još moramo naučiti osjetiti i osvješćivati naše osjećaje. To nije brz proces i puno puta smo se uvjerili da ne osjećamo, već osvješćujemo. Tada imamo više šansi realizirati ono što smo zamislili. Današnji svijet nameće jedan scenarij u kojem se čovjek treba boriti za svoje ciljeve. Iz perspektive transurfinga, što ta borba za ciljeve zapravo jest i što bi zapravo trebalo napraviti umjesto borbe? Otkaz od borbe. Odustati od borbe. Zamjena za borbu je odustati od borbe. Ako se stalno borimo, problem je stvaranje navike borbe. Postoje neke situacije kad moramo uložiti puno snage i vanjski djelovati, a postoje situacije kad jednostavno možemo mirno doći i uzeti. Transurfing govori o tome da je to praksa u kojoj se rezultat ostvaruje sam. Čovjek samo treba doći i uzeti ono što je njemu namijenjeno i nalazi se tamo za njega i nitko drugi to ne može uzeti. Zašto se mi onda ipak borimo? Zato što klatne stvaraju opće ciljeve koji su za sve ljude jednaki. Naprimjer, što je to dobar obrazac života? Većina ljudi smatra da će ako budu imali puno novaca biti sretni. Ili, na primjer, mnogi smatraju da će biti sretni ako budu imali puno pažnje drugih ljudi. Možemo navesti puno primjera kad kod mnogih ljudi postoje isti stereotipovi o tome što je to sretan život. Na primjer, stereotip o posjedovanju automobila. Na primjer, ja imam automobil. U vrijeme kad ga nisam imao, mislio sam da ću biti sretan ako ga nabavim. Kad sam ga nabavio, vozio sam se 3 dana i otkrio sam da nema sreće u tome što
što se vozim u automobilu. Ovaj nam primjer pokazuje da materijalne stvari s kojima je povezano naše očekivanje sreće mogu pružiti određene kratkotrajne osjećaje, ali nam ne mogu pružiti stvarnu sreću, jer posjedovanje materijalnih stvari ne može biti izvor naše sreće. Izvor osjećaja sreće je stanje jedinstva između emocionalne i intelektualne sfere, između duše i razuma. Često puta ljudi koji se nađu u praksi transsurfinga doživljavaju radikalne promjene u svom životu. Kakve promjene, primjerice, i kako je transsurfing utjecao na vaš život? Što se tiče konkretno mog života, s jedne strane mogu reći da sam se sreo s transurfingom kad sam došao u našu firmu, iako sam tako i prije živio. Živio sam u skladu sa svojom dušom, a to je situacija kad se čovjek pita želi li on nešto. Ako mu duša kaže da ne želi, on onda ne ide tim putem. Tu se može raditi o puno novca, osjećaju popularnosti, nekakvom sjajnom načinu života, ali čovjek osjeća da to nije ono što mu treba i ne kreće tim putem. Gledano tako, čini mi se da odavno živim po principima transurfinga. Ako pogledam svoj život u nešto kraćem periodu, za ove 4 godine se naravno dogodilo puno promjena. Vlasnik sam firme i bilo je tako da prije nikako nisam mogao prenijeti posao svojim suradnicima. Danas sam to uspio napraviti i mi zajedno činimo jako dobar tim znanstvenika koji zajednički vode posao. Osim toga imam kćer i prije mi se činilo da joj neću moći pomoći da stane na svoje noge i da me ona neće moći razumjeti. Danas mi živimo vrlo lijepo, imamo odličan odnos i osjećam da mi prakticiranje transurfinga pomaže da se s njom družim na najbolji mogući harmoničan način. Osim toga, formirana je škola i ja sudjelujem u nekoliko socijalnih projekata koji su korisni za Rusiju i jako mi se sviđa to čime se sada bavim. S tog stanovišta može se reći da mi je transurfing podario veći stupanj slobode. Ako govorimo o ljudima i promjenama u njihovim životima, pogledajmo što se tu može dogoditi. Naprimjer, čovjek dugo vremena radi na poslu koji je za njega izvor novaca, ali taj posao nije po volji njegovoj duši. Dio ljudi koji su dolazili k nama na satove ili učenje, ili za koje znam da su prakticirali transurfing, kažu da im se život kardinalno promijenio. Ljudi promijene posao, nađu drugi posao. Kod nekih se raspadne porodica, jer se odnosi u porodici nisu bazirali na ljubavi. Nije bilo uzajamne podrške niti poštovanja, odnosi su bili drugačiji. Nisu bili povezani osjećajima duše i ljudi se nisu međusobno duševno podržavali. Takve se porodice raspadnu. S druge strane, oni koji su bili duševno povezani, ali su imali neke loše navike, uvide da se radi o malim klatnima i oni usklade svoje živote, počnu razvijati dobre odnose i počnu živjeti kvalitetno. I kod njih se odjednom pojavi vrijeme za djecu. U životu se često događa da klatna oduzimaju energiju i onda ljudima nedostaje energija koja je potrebna za djecu. U rezultatu prakticiranja transurfinga u porodici se pojavljuje više harmonije i više mira. To su neke konkretne situacije u kojima se ljudi mogu naći. Spomenuli ste opet klatna. Klatnima je, koliko sam shvatio, neka namjera podčiniti ljude koji su elementi strukture, no ona zapravo nemaju razum, ona su nesvjesna, nisu niti zla, niti dobra. Međutim, na neki način ispada da mi hranimo klatna, no ljudsko društvo ne može bez njih biti. Mogu li se klatna i kako iskoristiti za svoju korist? Da, u transurfingu se to zove iznajmiti sebe klatno. Naprimjer, imamo posla s klatnom koje ima svoj cilj, a klatno može biti neka radna organizacija, posao, socijalna organizacija ili neki drugi čovjek. U pravilu, klatno radi na principu unutarnje namjere, to jest to klatno mora ostvariti svoj rezultat ili svoj cilj i potpuno mu je svejedno koji je vaš cilj. Ona vas vidi i osjeća da zajedno s vama može ostvariti svoj cilj. Ono živi unutarnjom namjerom, svojim željama i djelovanjem da dođe do rezultata. Ako ste vi sebe osvijestili i kod vas radi promatrač, vi možete vidjeti da kod klatna postoji unutarnja namjera i istovremeno vidite da ta unutarnja namjera nije prepreka za postizanje vašeg cilja. Ispada kao da dolazi do sjedinjenja dvaju ciljeva. Vaša vanjska namjera i unutarnja namjera klatna se u
ujedinjuju. Vi se međusobno oplemenjujete. Vi dajete klatnu ono što je njemu potrebno i sami dobivate ono što želi. S tog stanovišta ispada da su svi dobici ujedno i klatna, bez obzira da li se radi o poslu ili nečem drugom. Ali kad ulazite u neki posao, važno je da znate da se radi o klatnu, da ono ima svoje ciljeve i zadaće, da znate u kojoj ste mjeri vi u stanju pomoći tom klatnu i u kojoj je mjeri vama ta suradnja interesantna i korisna. Spominje se također da je ponekad vrlo zdravo ignorirati klatna, da je to zapravo najbolji način za rješavati razne situacije. Je li to točno? Eto zaista cilje. To ovisi o cilju. Zato što je jedan od principa da vaš razum mora stalno raditi. Dakle, da u razumu mora postojati cilj. Jer ako u vašem razumu nema cilja, proces se s vama ipak odvija. Vi kao da ste lagano uspavani. Možda razmišljate o nečem svom, a zato se vrijeme pojavi klatno i oduzima vam energiju i ona je za vas izgubljena. Ali ako ste vi budni, ako vidite i slušate sebe i znate koji su vaši ciljevi u ovom trenutku, onda vidite da dolazi klatno. U tom se slučaju možete naprosto odmaknuti u stranu i propustiti ga da prođe mimo. Naprimjer, to može biti neželjeni razgovor s ljudima. Vi se možete naprosto ispričati i reći oprostite, nemam sad vremena i otići. Na taj se način prolazi mimo klatna. Takvih je situacija u našem životu puno. Naprimjer, ponekad dolazim kući umoran, a moja kćer me nešto moli. U principu tu se radi o sukobu dva klatna. Mojem umoru i mojoj kćeri. Ali ako sam dovoljno osviješten, ja znam da je to meni bliska osoba, nastavak mog roda, i da ona ima stvarni problem za koji joj je potrebna pomoć. Ako sam malo umoran, mogu joj reći, draga moja, sad sam malo umoran, ali to možemo riješiti za 10-15 minuta kad se malo odmorim. To je principijelno ispravna međusobna reakcija koja uzimo u obzir interese obiju strana i tu nema ničeg novog. Mi razumijemo da se tu radi o kretanju dvaju malih klatana. Mene kao klatna u tom trenutku i moje kćeri kao klatna i njenih interesa i želja. Je li pravi primjer jednog klatna kojeg treba izbjeći recimo dnevni tisak sa naglaskom na loše vijesti? To je jako dobro pitanje, jer je negativna informacija jedan od principa rada klatana ili petlje zahvata klatana. Tu se radi o akumulaciji negativnih informacija, jer ako ste iskreni prema sebi, vidite da češće obraćate pažnju na negativne nego li na pozitivne stvari. To je tako zato što je djelovanje na sigurnost jedan od instrumenata klatna. Čovjek želi biti siguran, zaštićen i naravno svaka informacija koja na izgled sadrži nešto opasno privlači njegovu pažnju. Jedan od principa trendsurfinga je propast klatna. Što je to propast klatna u odnosu na negativne informacije? To je kad čovjek vidi te informacije, ali ih ne pušta u svoje srce, već naprosto konstatira da se radi o negativnim informacijama i da je to već nešto viđeno. U svezi s time možemo na neko vrijeme, ne zauvijek, prestati čitati novine i onda obratiti pažnju na svoje stanje. Ako se ono mijenja nabolje nakon prestanka čitanja novina, onda se očigledno radilo o klatnu, jer nas je ono činilo nesretnima, razdražljivima i izazivalo u nama strah i strepnju. Находящимся в страхе или в переживании. За край, є ли і транссерфінг клатно? Да. Da, trendsurfing predstavlja klatno ako je vaš odnos prema njemu neosviješten. Ako čovjek ne razumije koji je njegov cilj, to se manifestira kao neki proces koji je trenutačno u modi i kojemu se čovjek pridružuje. Jer tu se radi o procesu koji je u modi, time se bave drugi ljudi. To je zanimljivo, intrigantno, uzbudljivo. To je jako dobro. I to je onda klatno. Ako pak imate konkretan cilj i želju da iskoristite trendsurfing za sebe i ciljeve u svom životu, onda trendsurfing može biti prekrasan instrument. Petre Petroviću Lisovski, hvala vam na ovom razgovoru. Spasiba. Pažalosta. U svakom slučaju, hvala i vama. Hvala i naravno Transurferu koji je nas posjetio u studiju. Transurferu kroz ocean varijante, što smo, kako se čini, za i svi mi. Želim vam da zaštite najbolje valove koje vam ocean nudi i doviđenja.